Ja bih htio samo skrenuti pozornost da je premijer i vlada izgenerirali puno problema, prvenstveno zbog toga što imaju velike propuste. Jedan od najvećih propusta je taj što ne slušaju konstruktivne prijedloge oporbe. Podsjetit ću da sam premijera zamolio da razgovara sa našim opskrbljivačima plina prije otprilike 30 nešto dana da pokušaju zakupiti slobodne kapacitete na LNG terminalu. Od toga se nije desilo ništa. Danas, kad pogledate na stranice LNG terminala, svi su kapaciteti zakupljeni za sljedeće 4 godine. I sada se više ne postavlja pitanje hoćemo li platiti skuplji plin, nego se postavlja pitanje hoćemo li imati što platiti. Podsjećam da mi novih izvora plina nemamo, da su nam podzemna skladišta prazna. Ukoliko premijer ne riješi neki problem, taj problem dole sa LNG-em na način da se dođe sa novim tankerom koji će isporučiti plin, bojim se da sljedeće zime nećemo imati energiju za grijanje. Što se tiče struje, imamo isti problem. Govorili smo kad smo govorili o zakonu, o električnoj energiji, o zelenim izvorima energije. Govorili smo o tome da zakon nije dobar. Danas se rješava to da građani mogu na svoje krovove instalirati samo 3,68 kilovata solarnih panela. To nije dovoljno. To je dovoljno možda za njihovo kućanstvo. Međutim, imaju i svoje sinove, imaju svoje unuke koji mogu tu istu energiju podijeliti. Međutim, to im nije omogućeno. Smatram da trebamo to promijeniti i smatram da premijer i vlada trebaju drugačije djelovati.